gledam u nebo iznad Venecije. Ništa se promijenilo nije posljednjih 7 milijardi godina. Gore ima Bog. On stvorio je svemir, 7 milijardi svjetova u svemiru, u svakom svijetu bezbroj naroda, mnoštvo jezika i po jednu Veneciju. Narode stvorio različitim, na uho im šapnuo, sada upoznajte jedni druge. Sijaset jezika dao da ih uče jedni od drugih kroz jezike da se upoznaju i svi od toga bivaju bogatiji i bolji. Veneciju dao kao pticu i ribu, što je dao da ljudi i narodi vjeruju u njega čudeći se njegovim djelima. Gledam u nebo iznad Venecije. Gore i posvuda jeste Bog, jedan, što stvorio je svemir, 7 milijardi svjetova u svemiru, u svakom svijetu bezbroj jezika, mnoštvo naroda i po jednu Veneciju. I jedan malehni narod dao u jednome svijetu na kopnu, što ga zovu Evropom, u plemenu južnih Slavena. Tu je granica. Bosna, Bosna, Bosna. Dodiruju se tu i tuku istočni križ i zapadni križ. Od jednog križa nastali. A bošnjački narod je pitom, zato prihvati ruku treće vjere u jednoga Boga koji nije rođen niti je rodio, a gospodar je svjetova i vladar sudnjega dana. Gledam u nebo iznad Venecije. Zemaljski su gospodari namjerili da bošnjačkog naroda nema. Venecija tone, Evropa tone, tone kolijevka i dijete u kolijevci tone, tonu kontinenti, tone ruža u vazni od stakla Murano, tone Murano, hotelska soba tone i društvo mrtvih pjesnika tone. Zašto ne treba da ima naroda bošnjačkog? Među bojama jedna boja manje, među mirisima jedan miris manje. Zašto ne treba na svijetu da ima ova Venecija? Među čudima jedno čudo manje. Gledam u nebo iznad zemaljskog svijeta. Jedna se zvijezda u dugome luku ruši u bezdan svemira, kao da pade posred kanala Grande. Zemaljski svijet među 7 milijardi vasionskih svjetova hoće da ostane siromašniji za cio jedan narod. Takva je volja zemaljskih gospodara. U svemiru tada jedna zvijezda pada. Zato tone Venecija. Svemir bude siromašniji za cio jedan svijet. Takva je volja gospodara svjetova, takva je volja vladara sudnjega dana. Jednom sam negdje recitovao, pa pola sale kare amin. A onda se sjetio